Postoji posebna vrsta ljudi koji, kada im se auto pokvari na osamljenoj cesti, ne posegnu odmah za svojim telefonom. Ne zovu vučnu službu. Ne traže nekoga da ih spasi. Umjesto toga otvore haubu. Stoje tamo, na oštroj hladnoći ili u žarenoj vrućini, zureći u motor i nešto se promijeni na njihovom licu. Nije to panika, nije frustracija, već nešto tiše. Nešto što izgleda gotovo kao olakšanje. Taj trenutak vrijedi ispitati. Jer auto zapravo nije poanta. Auto nikad nije bio. Ostanite na trenutak s tom slikom. Pokvareni stroj. Prazna cesta. Nema pomoći na vidiku. I ipak, nema straha. Zašto? Što se događa u umu te osobe što problem pretvara u nešto gotovo dobrodošlo? Jer većina ljudi neuspjeh doživljava kao prekid. Ova osoba to doživljava kao pristup. Pristup nečem stvarnom. Kad netko nauči raditi na stroju složenom i neumoljivom poput automobila, nešto se promijeni u strukturi njihova razmišljanja. To se ne događa u učionici. Rijetko dolazi iz teorije. To se događa na prilazu, ispod auta, s masnoćom na rukama i problemom koji odbija surađivati. I postoji faza koju većina ljudi nikada ne vidi. Dugi, frustrirajući sati u kojima ništa ne funkcionira, u kojima svaki pokušaj propada, u kojima odgovor odbija otkriti se. Ta faza je važna, jer upravo tada dolazi do promjene. Naučiš ostati. Naučiš nastaviti tražiti i kad još ništa nema smisla. Naučiš da zbunjenost nije znak da trebaš odustati. To je znak da trebaš obratiti još veću pažnju. Većina ljudi prolazi kroz život, prepuštajući svoje probleme drugima. Nešto se pokvari. Oni traže nekoga tko će to popraviti. Nešto ne uspije. Oni traže nekoga tko će im to objasniti. U tome nema ništa loše. Ali postoji i drugi put. U nekom trenutku osoba ispod haube donijela je odluku. Ne nužno svjesnu odluku. Odlučili su da je sustav ispred njih shvatljiv. Da će im se, ako dovoljno dugo ostanu uz njega, otkriti. Ta odluka mijenja više od njihove sposobnosti da poprave auto. Ona mijenja njihov odnos prema stvarnosti. Živimo u svijetu koji je sve više apstraktan. Dodirnete ekran. Nešto se događa. Ne znaš kako. Sustavi su zatvoreni. Procesi su skriveni. A kada nešto ne uspije, većina ljudi osjeća određenu vrstu tjeskobe. Ne samo frustracija. Bespomoćnost, jer nemaju ulaznu točku u problem. Ali osoba koja radi na motoru živi u drugačijem svijetu. Za njih ništa nije crna kutija. Svaki sustav se može otvoriti pregledano. Razumijem. I to stvara tiho samopouzdanje koje se s vremenom gradi. Ne zato što sve radi, već zato što su vidjeli dovoljno pokvarenih stvari kako ponovno postaju funkcionalne. Gledali su kako se neuspjeh pretvara u povratnu informaciju. Naučili su da zbunjenost nije znak za prestanak. To je signal da se bolje pogleda. Mozak reagira drugačije u tom okruženju. Kada dijagnosticirate kvar motora, ne prikupljate samo informacije. Gradite mentalni model nečega što ne možete izravno vidjeti. Istovremeno držite više varijabli u glavi. Zvuk, vibracija, miris, povijest. I povezujete ih kroz iskustvo, a ne teoriju. Jeste li ikada pitali nekoga iskusnog kako je točno znao što nije u redu? Zastanu. Kažu, jednostavno se činilo pogrešnim. To nije nagađanje. To je preciznost bez riječi. Neuroznanost to opisuje kao utjelovljenu spoznaju. Ruke i mozak djeluju kao jedinstven sustav. Znanje nije pohranjeno u riječima. Pohranjeno je u obrascima, u ponavljanju. U tom trenutku vijak prestaje okretati se točno kada treba. Ali ovakav način učenja stvara još nešto. Pomak u povjerenju. Ljudi koji su rješavali stvarne fizičke probleme počinju više vjerovati vlastitoj percepciji nego vanjskom autoritetu. Ne iz ega, već iz dokaza. Vidjeli su da i stručnjaci mogu pogriješiti. Vidjeli su da priručnici mogu zakazati. Vidjeli su situacije u kojima je samo izravan kontakt sa stvarnošću dao točan odgovor. S vremenom, to gradi tihi oblik neovisnosti. Ne glasan, ne performativan, već stabilan,
To također mijenja njihov odnos prema vremenu. Popravak motora ne može se požurivati. Postoje slijedovi koje ne možeš preskočiti. Koraci koji postoje iz fizičkih razloga, a ne zbog pogodnosti. Ignoriraš li ih, sustav ponovno otkaže, obično još gore. Zato naučiš nešto što većina ljudi nikada u potpunosti ne usvoji. Stvarnost ima pravila, a ta se pravila ne prilagođavaju tvojoj nestrpljivosti. To stvara drugačiju vrstu discipline. Ne prisilno, ne izvanjsko, već prirodno. Jer te sustav uči. A ako dovoljno dugo obratite pažnju, nešto drugo postaje jasno. Stroj ne laže, ne pretvara se. Ne krije se iza riječi. Ili radi ili ne radi. Takva vrsta povratne informacije je rijetka. U većini područja života sve je interpretacija. Je li taj razgovor dobro prošao? Teško je reći. Je li tvoj rad dobar? Ovisi koga pitaš. Ali motor koji ne pali, a onda pali, to nije mišljenje. To je stvarnost. I odatle dolazi olakšanje. Uz cestu je jedno od posljednjih mjesta gdje su pravila poštena, gdje se trud izravno povezuje s rezultatom, gdje pažnja stvara jasnoću. Ono što izgleda kao problem zapravo je povratak. Povratak svijetu koji ima smisla. Ovo je glavna stvar koju većina ljudi propušta. Rad na autu nije stvar samog auta, već izgradnje određene vrste samopouzdanja. Samopouzdanja da se sustavi mogu razumjeti, da problemi imaju strukturu. Da neuspjeh ima razlog i ako dovoljno dugo ustraješ, on će se pokazati. Takav način razmišljanja ne ostaje u garaži. On te prati svuda, na posao, u odnose, u to kako se nosiš s pritiskom. Kad se nešto pokvari, ne slomiš se odmah, već se približiš, promatraš, testiraš, prilagođavaš, ostaješ. Jer znaš nešto što većina ljudi nikada ne nauči. Rješenje je obično unutar problema, a ne izvan njega. I postoji još jedan sloj ovoga. Ljudi koji ovako razmišljaju ne popravljaju samo strojeve. Oni treniraju svoj da podnosi neizvjesnost bez bijega od nje, da ostanu prisutni kad stvari nisu jasne, da odole porivu da odmah skrenu pogled, da grade jasnoću kroz kontakt, a ne izbjegavanje. Oni uče vjerovati sporom procesu, uče sjediti s nepotpunim informacijama, a da ne forsiraju odgovor prerano. To je rijetka sposobnost. Zato, sljedeći put kad vidiš nekoga kako tiho stoji nad otvorenim motorom, s masnim rukama i bez traga žurbe, nemoj pogrešno shvatiti ono što gledaš. Ne gledaš u hobi. Gledaš u osobu koja je odbila ostati stranac sustavima koji su oblikovali njezin život. Nekoga tko je izabrao razumijevanje umjesto ovisnosti. Nekoga tko je korak po korak naučio da stvarnost odgovara na pažnju. U svijetu punom prečaca taj je izbor rijedak. A ako si ti ona osoba koja otvara haubu umjesto da posegne za telefonom, napiši riječ must u komentarima. Želim vidjeti koliko ljudi još uvijek bira razumjeti umjesto prepustiti drugima. Ako ti je ova perspektiva promijenila pogled na probleme, pretplati se. I pogledaj sljedeći video u kojem objašnjavam zašto je ljudskom mozgu tako neugodno ne raditi ništa. Vidimo se u sljedećem videu. Neka ti ruke ostanu prljave, a ti razmišljaš jasno.